Druga poslanica Korinčanima, treće i četvrto poglavlje. Zvuči li ovo kao da opet hvalimo sami sebe? Zar trebamo pismo preporuke za vas ili od vas, kao što neki trebaju? Vi ste sami naša preporuka, pisana u našim srcima, koju znaju i čitaju svi ljudi. Pokazujete da ste Kristovo pismo, učinak naše službe. To pismo nije napisano tintom, nego duhom živoga Boga. Ono nije napisano na kamenim pločama, nego na pločama ljudskoga srca. To možemo reći jer, zahvaljujući Kristu, pouzdano stojimo pred Bogom. Nismo u položaju tvrditi da išta možemo učiniti sami od sebe. Ne, naša sposobnost dolazi od Boga. On nas je osposobio da služimo pod novim savezom koji je Bog sklopio sa svojim narodom. Taj savez nije pisani zakon, to je zakon duha. Pisani propis ubija, a duh daje život. Ako je služenje koje je donijelo smrt, zakon urezan u kamenim pločama, bilo tako sjajno da Izraelci nisu mogli promatrati Mojsijevo lice, iako je to bio prolazan sjaj, neće li služenje koje donosi duh biti još sjajnije? Budući da je služenje koje je donijelo osudu tako slavno, koliko će slavnije biti služenje koje pomiruje ljude s Bogom? Jer ono što je prije bilo prepuno sjaja, sada više nema sjaja u usporedbi s nenadmašnim sjajem. Ako je prolazna služba došla sa slavom, koliko će slavnija biti trajna služba? Budući da imamo tu nadu, vrlo smo smioni. Nismo kao Mojsije koji je stavio veo preko lica da Izraelci ne bi vidjeli. Slava je nestajala i Mojsije nije želio da oni vide njezin kraj. Ali njihovi su umovi bili zaslijepljeni. No isti veo sprečava i danas ljude da razumiju Stari Zavjet kad ga čitaju. Taj veo još uvijek nije uklonjen, jer ga samo Krist može ukloniti. Do današnjega dana, kad god se čita Mojsijev zakon, veo ostaje na njihovim srcima. Ali kad se netko okrene Gospodinu i slijedi ga, veo biva uklonjen. Gospodin o kojemu govorim jest duh. A gdje je duh Gospodnji, tamo je sloboda. A naša lica nisu pokrivena. Ona odražavaju Gospodinov sjaj kao u zrcalu, dok se mijenjamo i postajemo sve sličniji Gospodinu sa sjajem koji sve više raste. Ova preobrazba dolazi od Gospodina koji je duh. Četvrto poglavlje. Po Božjoj milosti imamo ovu službu i zato ne očajavamo. Umjesto toga odrekli smo se sramotnih stvari koje smo čuvali kao tajnu. Ne koristimo se lukavošću i ne iskrivljujemo Božju poruku. Samo pokazujemo istinu i preporučujemo se savjesti svakoga čovjeka pred Bogom. A ako je radosna vijest koju propovijedamo zastrta velom, zastrta je samo za one koji su na putu uništenja. Vladar ovoga svijeta zaslijepio je razum onima koji ne vjeruju da ne bi vidjeli svjetlo radosne vijesti o Kristovoj slavi. Krist je Božja slika.
Mi ne propovjedamo o sebi, nego propovjedamo o Isusu Kristu kao gospodinu. Mi propovjedamo da smo vaše sluge radi Isusa. Bog koji je rekao svjetlo će zasjati iz mraka, isti je onaj Bog čije je svjetlo zasjalo u našim srcima. Tako što nam je dao da upoznamo Božju slavu na Kristovu licu. Mi imamo ovo blago, ali smo samo poput glinenih posuda, tako da se vidi da izvanredna moć dolazi od Boga, ne od nas. Stalno smo podvrgnuti teškim nevoljama, ali nismo poraženi. Zbunjeni smo, ali nismo natjerani u očaj. Progonjeni smo, ali ne i napušteni. Oboreni smo, ali ne i uništeni. Na svojim tijelima uvijek nosimo Isusovu smrt, da bi se i Isusov život jednako jasno vidio u našim tijelima. Mi koji smo živi, neprestano smo u smrtnoj opasnosti zbog Isusa. Tako da bi se Isusov život jasno pokazao na našim smrtnim tijelima. Smrt dakle djeluje u nama, a život u vama. Budući da imamo isti duh vjere kao što piše u Svetom pismu, povjerovao sam, zato sam počeo govoriti, i mi vjerujemo te zato i govorimo. Znamo da je Bog podigao gospodina Isusa iz smrti, a znamo da će isto tako podići i nas s Isusom i zajedno s vama postaviti uza se. Jer sve je to radi vas, da bi Božja milost doprla do što više ljudi. Tako će se Bogu iskazivati još više zahvalnosti i bit će još više slavljen. Zbog toga ne posustajemo. Jer čak i ako naše vanjsko biće propada, naše se unutarnje biće bez obzira na to svakoga dana obnavlja. Naše male trenutačne nevolje pripremaju za nas vječnu slavu, koja obilno nadmašuje nevolje u kojima se nalazimo. Mi se nismo usredotočili na ono što se vidi, nego na ono što se ne vidi. Ono što se vidi privremeno je, a ono nevidljivo je vječno.